a upravo je Veternik jedno od najvećih naselja u Srbiji u kojem su novi život počele izbjeglice iz Hrvatske. Na području Novog Sada naseljeno ih je više od 40.000 i to iz Knina, Obrovca, Slunja, Vojnića, Vrgin Mosta, Petrinje i drugih mjesta. Sjećanja na Oluju ne blijedi ni nakon 22 godine, a put povratka u zavičaj za njih je gotovo nemoguć. Gledajući i opraštajući se sa Banijom, mislio sam da li ikad više. Taj zadnji pogled je zaista bio i tužan i jadan. Za protjerane Srbe Oluja nije trajala samo 4 dana. Ona i dalje traje, samo što je za ta presudna 4 dana odnijela sve što su imali. Sa slikom ubijenog brata Mihajla, koji je tek u martu ove godine sahranjen, Ana Rajšić iz Gornje Bačuge kod Petrinje svjedoči vremenu u kojem je njena porodica doživjela Golgotu. Tog vrelog avgusta 1995. godine, kaže, sve im je oduzeto, imovina, ali i život koji više nikad neće biti isti. Danas bolim sjećanjem na ubijenog brata gleda patnju svojih roditelja. Tuga. Dok dišem, ništa se ne može zaboraviti. I pogotovo to što njega nema. Sve ostalo je manje važno. On je bio stup naše porodice. Nema više. Djeca, siročići, roditelji sami. Sve izgubljeno, sve spaljeno. Povratka nema. Pred rafalima i vatrenom stihijom bježao je i Janko Vilus. U Oluji mu je ubijen brat Lazar. I danas se prisjeća izbjegličke kolone i svog posljednjeg pogleda na Baniju. Narod ide u kolonama, stoka gleda iz dvorišta, neko raspustio, neko nije raspustio. Ostaju prazna dvorišta, ostaju njive, obrađeno, sve je bilo kultivisano. Takozvani hrvatski bojovnici ratovali su protiv žena, djece, staraca. Bombardovani su civili u kolonama, kao što je to bio slučaj na Petrovačkoj cesti. Sjećam se kolone i toga dana kad smo izbjegli, ovo mi je sin, on je imao 17 dana kad smo bježali, molio sam Boga, pored svega onoga što sam vidio, samo da izvučemo žive glave i da dođemo nekako do Srbije. Neven je sa tek rođenim sinom tada uspio doći do Srbije i zauvijek ostao. Ali zavičaj mu ostaje uvijek u srcu. Idem u svoj zavičaj, iako sam imao 17 dana, jer to je dalje u mom srcu. Ja sam tamo rođen i tamo je otac rođen, tamo je on odrastao. Doduše, ja nisam, ali i dalje posećujem i uvijek će biti u mom srcu. Tuga u Veterniku i sjećanje na život koji više nikad neće biti isti. Na licima izbjegli Srba iz Krajine, urezana bol. Prije Oluje u Petrinji je živjelo 64% Srba. Danas nekolicina povratnika koji teško žive. Bez posla, škole, pa čak i ličnih dokumenata opisuju tako život u evropskoj Hrvatskoj.